Lijep pozdrav, dobro jutro u Splitu i oko Splita. Ugodno, vidite za mojih leđa, Kaštelanski zaljev, Bonaca, mirno more, dakle pravo vrijeme za ribolovce. Već su neki iz Lučice u Spinutu, s koje se upravo javljamo, i krenuli i kažu da je linja sad u džiru, kako mi kažemo, a bilježimo i dobre vijesti koje su se događale u Splitu i šire oko Splita proteklih dana. Naime, jučer je svečano otvorena studentska, odnosno školska ambulanta školske medicine u Sinju. Riječ je o 16. takvom objektu u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Naime, županija je uložila preko Zavoda za javno zdravstvo više od 2 milijuna kuna u te objekte. Kažem, ukupno ih je 16, 6 ih je u Splitu, a 10 ih je smješteno diljem županije. Dakle, riječ je o ustanovama koje se skrbe o zdravlju školske djece i studenata. A u Solinu je nakon Kaštela otvorena socijalna samoposluga. Zanimljivo je kako su se u tu akciju uključili grad Solin i jedan veliki trgovački lanac. Crveni križ apelira na ostale donatore. Riječ je o situaciji s kojoj će koristi imati 100 pojedinaca, odnosno obitelji koje su socijalno ugrožene na području grada Solina. Eto, dakle, ljudi ipak pokazuju veliko srce kad je u pitanju skrb za njihove socijalno ugrožene sugrađane. Zaključujem ovo javljanje najavom jednog prosvjeda. Naime, danas točno u podne najavljen je drugi mirni prosvjed građana Kotara Majaši. Razlog je, kao ranije, ne otvaranje, odnosno ne izgradnja spojne ceste Josipa Jovića na ulicu Zbora Narodne garde. Zahtjev prosvjednika je da se konačno krene u rješavanje tog prometnog problema. Oni će danas u podne blokirati Vukovarsku ulicu na 15 minuta. Naravno, bit će tamo i naše kamere. A mi ćemo za sat vremena biti na jednom posebnom skrovitom mjestu. Bit ćemo u Vili Dalmaciji, nekad znano kao Titova vila, prije toga kao Vila Schiller. Vidjet ćemo kako će to izgledati, kažem, kad se opet vidimo oko 8:30. Do tada, lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, kao što smo i najavili, javljamo se s jednog neobičnog skrovitog mjesta na južnim obroncima Marijana, u Splitu dakako. Iza mojih leđa vidite Čiovo i more, naravno, ljeska se, sunce, toplo je, rekao bih da više izgleda kao ljeto nego kao kasna jesen. Kazao sam da ćemo biti u Vili Dalmaciji. Vila Dalmacija objekt je kojih ćemo upravo vidjeti. Stara je gotovo 100 godina, no više o svemu znam. Marin Urlić, dobar dan. Dobro jutro. Vi ste voditelj ovog objekta, ovo je danas gradski objekt, no Splićani ga i dalje popularno zovu Titova vila. Zašto? Ha, najpopularniji pod tim imenom, ja, Titova vila, zbog toga jer je, znam, prvo vila izgrađena 1914. godine kao pansion Split, i onda slijedom okolnosti i krajem Drugog svjetskog rata je ondašnja država, odnosno predsjednik Tito, 47. vilu kao i dosta u ondašnjoj državi objekata uzeo pod svoje kao rezidencijalne objekte. Da. Je li ona, pošto nije dostupna građanima, a za vrijeme bivše države bila potpuno zatvorena i vojno štićena, je li ona i danas tako misteriozna? Postoje tu neki potkopi, postoje bunkeri, postoje li podzemne neke komunikacije? Ona je zapravo, nije zatvorena, nije ni otvorena. Postoje, naravno, postoje nekakve priče, s obzirom da je objekt bio dugo pod totalno zaštitom vojske, onda naravno i priče postoje svakakve. Objekt sigurno da je zanimljiv jer je krasan, jer je u srcu Splita kao zabranjeni grad, ali isto tako ima i ove svoje podrumiće, prolaze, tuneliće. Evo, možemo pokazati, pitat ćemo našeg Damira Kožula da nam pokaže. Dakle, s vaše lijeve strane nalazi se tunel koji je bio za spremište za brodove, je li tako? To je bio spremište za gliser, jedan hangar praktički, koji ovako izgleda dosta moćno. A taj dio brežuljka je ispod potkopan sa dva tunela koji idu svaki sa svoje strane. Da. Danas se vila nalazi u kakvom stanju? Danas je vila u, ajmo reći ovako, pristojnom stanju. Mogla je biti puno gora, mogla je biti puno bolja. S obzirom da s čim raspolažemo, mislim da radimo neloše. Vila ima ogroman potencijal koji nadilazi ovo što je ona danas u svakom slučaju. Vila se održava, što je najbitnije, ne damo da propada. I to je jedan, kad vidimo koliki broj ljudi, pogotovo stranaca, dolazi ovdje, znači da vilu cijene i da je vila ipak još uvijek u relativno dobrom stanju. Znamo da se nije vodila precizna dokumentacija o ljudima koji su bili na ovim prostorima u posjetu, ali sigurno i nesumljivo je kako su dolazili kraljevi, predsjednici, velikodostojnici, glumci. Glumice, znači u vremenima 50-ih, 60-ih, 70-ih godina.
Kako je Tito bio pripadao praktički svjetskom jet setu, tako je taj svjetski jet set dolazi ovdje. Za neke se znalo, za neke se nije znalo, su dolazili onako potiho. Isto tako, bitni gosti su bili za vrijeme Domovinskog rata, znači ona poznata sastanak i slika sa Tuđmanom, Izetbegovićem i Miloševićem, znači snimana tu. Tako, bilo je prilično puno poznatih ličnosti kroz povijest. Da, Marije, hvala lijepa. Eto, poštovani gledatelji, uživajte u slici vile stare 101 godinu. Gradio je češki arhitekt Schiller, poznajemo kao Titovu vilu, a danas vilu Dalmaciju u vlasništvu grada Splita. Kad govorimo o Splitu, to je mjesto s kojeg ćemo se opet dakako javiti sutra. A do sutra, kažem, lijep pozdrav.